Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovim brojem Hrvatskog glasnika u ruci, tiskanim glasilom medijskog centra Croatica. Što donosi ovotjedni broj Hrvatskog glasnika saznaćete u narednim minutama. Uništavamo ravnotežu svijeta, prijeti propast civilizacija i prostora na kojima su one, pišu znanstvenici. Otpad na sve strane, ozonske rupe, nebriga i nemar čovjeka trećega tisućljeća, koja snagu crpi iz otuđenosti i udaljenosti nepoznavanja prirode i njezinih zakonitosti. Klimatske su promjene svakodnevne i ubrzane. Velike nas ručine upozoravaju na to. Više u redovitoj tjednoj kolumni vaše urednice. Pokusni kunić, naslov je tjednog komentara iz pera Kristine Goher. Bili smo na svečanosti urudžbe spomenice najboljim natjecateljima državnog natjecanja osnovnoškolaca iz narodnosnih jezika i književnosti te narodopisa. Pišemo o izvanrednoj sjednici HDS-ove skupštine održanoj u Sambotelu mjeseca svibnja. U Aljmašu je održan 4. festival kulturne baštine Hrvata Bunjevaca bez granica. Dan državnosti Republike Hrvatske obilježen je u Budimpešti, Kaniži i u Pečuhu. Kud veseli Gradišćanci obilježili su 45. obljetnicu postojanja spektakularnim putovanjem kroz undanske običaje. A narodnosti su se okupile pred kipom putujuće celjanske Marije u Nardi sa služenjem biskupske mise za Hrvate, Slovence i Nijemce. U malome hrvatskom naselju Lukovišću vrtić je otvorio svoja vrata davne 1974. godine. U početku su rad započeli s jednom skupinom, ali zbog sve veće zainteresiranosti i većega broja prijavljene djece, u 1978. godini pokrenute su dvije skupine, zahvaljujući održavatelju tadašnjoj mjesnoj samoupravi. U međuvremenu, zbog stalne promjene broja djece te i promjene broja stanovnika, stalno se mijenjao i broj skupina. Trenutno vrtić radi s jednom skupinom u kojoj je 36 mališana. Poštovani slušatelji, slijedite platforme medijskog centra Croatica. Pretplatite se na Hrvatski glasnik kako bi tjedni Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu. Pozivamo vas u cjelodnevni program Internet radija Croatica, a ne zaboravite ni na portal www.glasnik.hu. Pratite medijske platforme i društvene profile medijskog centra Croatica. Budimo zajedno u oazi Hrvatske pisane riječi u Mađarskoj na stranicama tjednika Hrvata u Mađarskoj Hrvatskoga glasnika.